Dobro večer i poštovanje, dragi gledatelji. Davor Božinović, potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske i ministar unutarnjih poslova je večeras sa nama. Dobrodošli. Dobro večer. Hvala na vašem vremenu. Ovaj put ne zvuči kurtoazno, nego zaista vi jurcate od jutra do sutra. Čujem da ste se jutros u pet ustali. To je normalno. I kako onda kreće radni dan? Pa, prvo se čita što je novoga u svijetu, a onda lagane pripreme, odlazak na posao prije suradnika i zapravo dolaze onda neke prve informacije iz naše infektivne klinike, Zavoda za javno zdravstvo, razgovori sa kolegama Berošem, Capakom, Markotić, premijerom i tako počinje dan. I tako do negdje 10-11? Tako do nekih prvih sastanaka. Recimo, danas smo imali sastanak sa predstavnicima turističke industrije u Hrvatskoj, zatim sa predstavnicima udruga ugostitelja u Hrvatskoj. Dakle, sve one djelatnosti koje se pripremaju za skoro otvaranje, kako bi ta faza novog otvaranja u Hrvatskoj prošla na zadovoljstvo svih. Čitao sam danas, BBC je izvor, dakle nije nekakav trivialan izvor, da su Grčka i Hrvatska tako odradili posao, da sad to sažmem, malo je složenija vijesta, ali da to sažmem, da se mogu nadati turističkoj sezoni. Ste vidjeli to? Pa vidio jesam, ali to je nešto na tragu onoga kako mi vodimo cijeli ovaj proces u vladi zajedno sa svim resorima. Naravno da je ovaj virus toliko nepoznat da zapravo nitko vam ne može reći hoće li on biti sezonski, hoće li ovo ljeto biti sporiji, hoće li ga uopće biti. Znanstvenici još uvijek na to nemaju odgovor, iako oni koji malo su dublje u materiji smatraju da će on preživjeti ovu ljetnu sezonu i onda možda ili vjerojatno se vratiti opet na jesen. Međutim, nama je ljeto iz niza razloga veoma važno. Ono što smo mi do sad postigli, to je sa ovim mjerama, da smo stvorili jednu osnovu, jednu dobru epidemiološku situaciju, da možemo sve više tih aktivnosti otvarati i naravno sa pogledom da turizam ove godine ipak proradi u mjeri u kojoj će to biti moguće, prije svega ovisno o ukupnoj situaciji. To su sve složeni izazovi, jer vi zapravo nemate puno egzaktnih točaka za koje se možete uhvatiti. Pratimo situaciju oko nas, u Europi, u svijetu. Međutim, evo, nadamo se i priželjkujemo jedan takav scenarij u koji će Hrvatska, i zato nije ni najmanje nebitno da vas tako renomirane kuće kao što je BBC na neki način već predstavljaju kao potencijalnu zonu u koju turisti ovo ljeto mogu doći. To pak znači jedan ozbiljan izazov za sve naše službe, za epidemiološku struku u Hrvatskoj, jer nije to u ovim vremenima samo otvoriti granicu. Treba tu imati puno mudrosti, napraviti određene protokole kako ne bi u najboljoj namjeri napravili neku grešku. Da. Recite mi, danas ste imali znanstveno vijeće. Da. To su bili Lauc, Rudan, Đikić, Radman, da ne nabrajam. Dakle, prva imena naše znanosti u Hrvatskoj i izvan Hrvatske, bez obzira gdje ko radi i prebiva. I što se danas razgovaralo? Pa danas se upravo razgovaralo o toj sljedećoj fazi. Ja mogu reći da su oni unisono zapravo izrazili visok stupanj, da tako kažem, zadovoljstva onime što je hrvatska vlada kroz stožer uspjela napraviti u
ovih evo, već 70 dana da smo mi aktivno u ovoj poziciji u borbi sa koronavirusom. Naravno, to uključuje i ovaj ekonomski set mjera i promišljanja o tome kako dalje ići u revitalizaciju onih segmenata koji su bili zatvoreni, kako reaktivirati dijelove gospodarstva, a istovremeno održati povoljnu epidemiološku situaciju. To je nešto sa čime ćemo se nositi u sljedećem razdoblju. Mi se nadamo najboljem, radimo najbolje što znamo i na temelju onih dostupnih saznanja koja postoje o koronavirusu u ovom trenutku, ne samo u Hrvatskoj, već i u svijetu, a dosta još uvijek, kao što znate i sami, nepoznanica. Recite mi, kakav je vaš dojam kad smo već eto tako pohvaljeni od BBC-a da smo ipak postigli nekakav uspjeh u obuzdavanju te u nas epidemije, tj. Pandemije. Recite nam, kako tumačite činjenicu da su Hrvati, ajmo kazati ovak, u miru, u nekom Hobsovom stanju rata svih protiv svih, doći su u kriznim situacijama, za elementarnih nepogoda, evo, za pandemije, u ratu, disciplinirani i solidarni, kao da su dva naroda. A dobro, ste tu malo otvorili filozofsko pitanje. Je, Hobbes je govorio o ratu svih protiv svih kao prirodnom stanju, ali u društvima koja nisu uređena. Ja mislim da smo mi ovdje... Mislim da smo ovdje pokazali da smo ipak jedno uređeno društvo, uređena država sa institucijama koje znaju se postaviti na pravi način u trenutku kad je to potrebno. Naravno da je vrlo važna uloga Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i naše epidemiološke struke, gdje možda i dio naših ljudi zapravo ne znaju koliko je Hrvatska, odnosno Hrvat Andrija Štampar postavio temelje ne samo u Hrvatskoj, već na svjetskoj razini. I to s jedne strane. A s druge strane, činjenica je da bez obzira na sve što mi radili, bez suradnje, partnerstva građana koji su prihvatili činjenicu da se radi o jednoj opasnoj ugrozi, se ponašali na način da su zapravo sami, ja bih kazao slobodno, najzaslužniji za ove rezultate koje danas imamo. Europska komisija je zatražila teleoperatera, anonimizirane podatke o kretanju, zemljopisnom kretanju vlasnika mobitela. Odatle pa nadalje, to je već stara stvar, krenuo je slučaj, a i ne samo zbog toga, nego i zbog optužbe da stožer na neki način funkcionira tako da zakonodavnu vlast uzurpira u ime egzekutive. Pa da opet svedem na nešto što je i filozofijsko pitanje. Kako vidite taj odnos u nas tijekom ove karantene i svih mjera koje ste poduzeli, sigurnosti i slobode? Jeste igdje prekoračili nekakve ovlasti, povredili, ogrešili se u demokraciju, povredili neke temeljne slobode građana, čovjeka? Pa vi, kao što vam je poznato, dakle, mi smo izvršili u dva navrata zakonske prilagodbe kako bi cijeli ovaj posao i proces vodili na način koji je sukladan i zakonu i Ustavu. Naravno da u situaciji kad se ograničavaju neka prava, da sloboda trpi. Međutim, vi ako objektivno promatrate mjere koje smo mi poduzeli i kad ih uspoređujete sa nekim drugim zemljama, vidjet ćete da u Hrvatskoj nikad nije bilo policijskog sata, nije bilo vojske na ulicama kao u nekim nama susjednim zemljama ili u nekim zapadnim demokracijama gdje građani nisu mogli napustiti svoje zgrade ili ako jesu, mogli su se kretati 100 metara od ulaza u svoju zgradu, morali su imati propusnice da odu do ljekarne, do dućana. U nekim zemljama
taj režim još uvijek vrijedi. U Hrvatskoj to nikad nije bilo tako. Mi smo i one mjere koje su možda doživljene kao najrestriktivnije uvijek balansirali sa određenim popuštanjima, primjerice zabrana napuštanja mjesta prebivališta ili danas u županije bez e-propusnice. U praksi vam je značila da je oko 1.800.000 takvih propusnica izdano. Dakle, to su ti izuzeci. Međutim, ona je postigla svoju svrhu jer kretanje stanovništva je detektirano vrlo rano, a epidemiologija o tome zna puno više i od ranije, kao jedan od faktora koji najviše pridonosi brzini širenja virusa. A jeste li se igrao griješili o te demokratske standarde i procedure pri donošenju odluka? Ne, ne. Mislim da je ta situacija i vlada kroz svoje zakonske prijedloge i sabor koji ih je usvojio cijeli ovaj proces stavila u okvir i zakona i Ustava Republike Hrvatske. Ja ću sam citirati jer profesora Rudana posljednjih dana problematiziraju, pa ne bih volio mu ja nehoteći nanijeti neku štetu. On kaže da je za prijedlog uvođenja temeljnog ljudskog prava na zarazu i umiranja od koronavirusa. Hoću kazati da je situacija naprosto takva u znanosti da ukoliko se ovako nastavi, jednostavno bi bilo možda i logično prepustiti odluci pojedinice njegove slobodne volje, ako se radi o punoljetnim osobama, eto, da konzumira svoje temeljno ljudsko pravo, da radi, ali pri tome riskira i biti zaražen i moguće najgore. Da. To je jedno pitanje. Ovaj drugi pol. Ja mislim da je profesor Rudan upravo zbog tih prijepora koji se javljaju odnosa između zaštite života s jedne strane i s druge strane aktiviranja gospodarskog segmenta postavio tu jednu tezu koja ovako može zvučati zanimljivo i ona bi možda i mogla stajati kad bi vi mogli ograničiti to pravo da budete zaraženi samo vi. Međutim, što ukoliko vi vaše pravo da budete zaraženi koronavirusom ispunjavate na način da istovremeno inficirate druge osobe. Tako da to je jedna ovako tema o kojoj bi se moglo razgovarati, jer čim ste vi pristali da budete inficirani, znači da ste u interakciji sa drugim ljudima koji možda ne dijele to vaše mišljenje da bi željeli ostvariti pravo da budu inficirani i time ugroze život sebe ili svojih obitelji. Spomenuo sam stručnjake, pa očito da konzultirate stručnjake, ali kako je to išlo od početka? To je koliko danas već? Oko 70 dana. Da, s tim 70 dana da je stožer civilne zaštite u funkciji, ali prije se krenulo. Dobro. A dobro, ajmo recimo ovoga sa time. To sam pitao premijera, ali kako ste vi egzekutivno i mislim najzdravnije ste uronjeni. Kad je i kako Hrvatska počela zapravo? Kad ste saznali za cjelopasnost? I jeste li propustili neki, kad uzmemo tajming, neki tempo? Jeste li mogli krenuti ranije? Recimo, jeste li mogli znati da je to zaraza opasnija od gripe, pa onda nabaviti na početku dovoljno medicinskog materijala, kao što se danas govori, itd. Sad, čujte, naravno nakon bitke bit će puno generala. Ja ne bih o tome govorio, ali mogu reći i želim reći da je zapravo prvo praćenje ili detektiranje da se u Kini nešto događa se dogodilo upravo u uredu premijera. Premijer, ali i njegov predstojnik ureda, gospodin Zvonko Frka Petešić, su na neki način prvi signalizirali, barem meni, kasnije ministru ili prije, ne znam, ministru Berošu, da se u Kini događa nešto što nije uobičajeno,
da je u pitanju neki novi virus, da nitko o njemu ne zna dovoljno. I onda kako je vrijeme prolazilo, tako se sve više, sa sve više fokusa se pratilo to što se događa u Kini, a onda je se stvar prebacila u Europu, u Italiju, a tada je već bilo jasno da smo mi jedna od zemalja koja bi nakon Italije po zemljopisnoj logici mogla biti prva na udaru tog novog virusa, tog nepoznatog virusa. A koliko se, ko, kad spominjete zaštitni materijal, dakle u trenutku kad je bila krenula ta epidemija u Wuhanu, znam da je Švedska poslala jedan veliki kontingent zaštitne opreme u Kinu. Dakle, tada, iako se radi o svega, ne znam, možda mjesec dana, uopće ne prednijevajući da će njoj to sutra trebati. Kažem, oslanjate se na savjete stručnjaka, ali ipak da pretpostavite da postoji i predleži tu neka politička koncepcija. Danas jako često govorimo o švedskom modelu, o ovom modelu, onom modelu. Kako ste se zapravo odlučili za ovaj model suočavanja sa krizom? Pa tako što smo slušali struku koja je na vrijeme... Koje sve tu? Možemo li znati da su to samo naši ljudi ili komunicirate i sa, recimo, drugim vladama, drugim zemljama? Da li pratite, primjerice, iskustva nekih drugih vlada? Pa, naravno da pratim. Ja mislim da u ovoj situaciji svako svakoga prati. Ne mislim to da li pratite. Da li pratite možda korake, pa da li ponavljate neke korake? Recimo, govori se da Hrvatska ide za Austrijom i Njemačkom. Pa, ja mislim da je Hrvatska krenula prije Austrije i Njemačke, odnosno barem je prije, kad govorimo o Hrvatskoj, prepoznala stvarne ili pretpostavljene domete ovog virusa kad govorimo o brzini širenja, o broju potencijalno oboljelih i, nažalost, mogućnosti da jedan dio stanovništva premine zbog ove bolesti, i to se u konačnici vidi, znate, jer situacija u Italiji je djelovala za nas prijeteće, apsolutno, to je brzina širenja odjednom. A Istra je odmah krenula. Istra, da, mi smo bili cijelo vrijeme s Istrom u kontaktu. Istra, naravno, zbog blizine, zbog te niza interakcija, dnevnih migracija, tjednih migracija, je također signalizirala da ovo u Italiji nije dobro, da se mi moramo početi zatvarati, prije svega granicu, za dolazak iz Italije. To smo i učinili. Nažalost, neki naši ljudi su bili prvi koji su donijeli virus iz Italije i tako je krenulo. Ali mislim da smo, ja gledajući iz ove pozicije, možda će sutra netko nešto malo drugačije zaključiti, ali mislim da je tajming bio optimalan. I taj koncept, kad spominjamo, mada taj švedski model se pokazuje, ja, prijatelja, znanstvenik u Stokholmu koji živi tamo preko 30 godina, on nije ono što se kod nas, eto tako, ove predmjeva, svi se šećemo, svi smo relaksirani i vlada ništa ne čini, da pače. Daleko je to neke relaksiranosti. I sam sam bio prije na 2 mjeseca više u Stokholmu, ali ovo sam se htio pitati. Između, recimo, te krajnosti, kako se to predmjeva, da je Švedska jedan model, a ostali ostalo. Recite mi, zašto niste možda posegnuli za ovim drugim modelom? Pa iskreno, nije nitko ni razmišljao zbog o tom drugom modelu, jer nam je, kao što smo više puta komunicirali u javnosti, najvažnije je bilo sačuvati ljudske živote. A sačuvati ljudske živote u uvjetima pandemije, odnosno proglašene epidemije u Republici Hrvatskoj, je bilo pridržavati se epidemioloških mjera. A te mjere su značile smanjivanje mogućnosti kontakata između ljudi, a to onda pak u praksi
znači restrikciju cijelog niza stvari, načina funkcioniranja rada, života na koje smo navikli. Što se tiče tog pristupa, postoji nekoliko država koje je krenulo tim putem stvaranja takozvanog imuniteta krda, dakle da se procijepi jedan veći dio populacije. Prokuži. I uz, recimo, neke ljudske žrtve. Međutim, oni koji su krenuli tim putem vrlo brzo su se vratili ovoj tradicionalnoj, recimo, metodi zatvaranja. Međutim, za neke od njih je bilo kasno da bi spriječili eksponencijalni rast broja oboljelih i broja mrtvih. Premijer je rekao jednom trenutku da smo koristili iskustva Kine. Što to znači i kako je izgledala ta komunikacija? Pa mislim, ne u metodama, ali naravno da je cijeli svijet bio okrenut prema Kini, prema onome što su kineski znanstvenici objavljivali u onoj mjeri u kojoj je to se objavljivalo u Kini. Dakle, svaka informacija u toj situaciji, pogotovo prvih tih par tjedana, je bila dragocjena kako biste eventualno poduzeli neke mjere, kako biste izbjegli neke scenarije, a to radimo iskreno govoreći i danas. I danas smo svi željni nekih novih saznanja. Ima tu dosta neprovjerenih vijesti. Ne kažem da su sve fake news ili namjerno plasirane neistine, nego jednostavno za neki ozbiljan znanstveni zaključak po ovim temama treba proteći određeno vrijeme, puno provjera, dokaznih radnji, a za to svi skupa nemamo puno vremena, pa onda pokušavamo i na temelju onoga što je u datom trenutku dostupno, što nam se čini kao realno, primijeniti u praksi. Vi ste i svojim nastupom i glasom, ali i potezima tu između ostaloga i vrlo važan čovjek koji se smiruje. Pa da vas pitam, naprosto ovak ljudski, je li vas strah drugog vala? Pazite, dolazi jesen, dolazi vrijeme gripa, viroza, infekcija i psihološki je to jako teško, sve ponovo. I kako se pripremamo za taj drugi val? Evo, reću vam moje mišljenje u ovom trenutku. Dakle, velika većina znanstvenika iz ovog područja pretpostavlja da će doći taj drugi val na jesen, zimu, zbog toga što se radi o nekakvim ciklusima virusa koji nije zauzdan medicinom, bilo lijekovima, bilo cjepivom. Međutim, iskreno, malo sam manje zabrinut, ne bih govorio o strahu, malo sam manje zabrinut nego na početku ove epidemije, zbog toga što je najvažnije postignuće u ovoj fazi je da imamo stanovništvo koje razumije o čemu se radi, da razumije kako se možemo zaštititi i siguran sam, ukoliko dođe do tog drugog vala, da možda ne bi trebali pribjegavati nekim onoliko restriktivnim mjerama kojima smo jednostavno pribjegavali na početku epidemije, jer realno ono što je od svih mjera koje se javno komuniciraju i kad je u pitanju osobna higijena i kad je u pitanju cijeli niz preporuka, mislim da je najvažnija, barem se meni tako čini, a sve naravno temeljim i na našim iskustvima i na onome što čujem i što čitam o tome, ta mjera fizičke distance.
jer ona najviše smanjuje mogućnost virusu da pređe sa osobe na osobu. I imajući to u vidu, mislim da u tom nekom pretpostavljenom drugom valu moramo samo ili najviše inzistirati upravo na tom održavanju fizičke distance, na nošenju maske za lice, za stanovništvo. To nisu ove maske koje se koriste u zdravstvenim ustanovama, već maske koje zapravo sprečavaju da te kapljice pređu s jedne osobe na drugu i tu virus, barem kako mi to vidimo danas, nema puno šanse za nekakav eksponencijalni rast. Naravno, to je teorija. U praksi to ne izgleda uvijek jednostavno, ali mislim da smo uspjeli, i to je možda i najveće postignuće, kroz djelovanje upravo na tragu, recimo tako, učenja Andrije Štampara, da u epidemiji nisu važni ili najvažniji zakoni, već obavještavanje ljudi, javnosti. Mi smo, kao što i sami možete svjedočiti, ne znam koliko puta ponovili, ostanite doma, držite fizičku distancu, i kad to stalno ponavljaš, primi se. I onda ljudi u praksi vide da to pomaže, pomaže njima, pomaže njihovim najbližima i pomaže u konačnici cijeloj zajednici. Dakle, to informiranje javnosti mi se čini kao, za mene je to recimo najveće dostignuće u ovom našem radu. Pozvat ću naravno ministra koji će o gospodarstvu i ekonomiji govoriti naprosto s toga što mu je to resor. Ali vas moram pitati samo jedno pitanje koje se tiče ekonomije, a to je ovo logično pitanje. Bojite li se ogromnog prelijevanja krize iz zdravstvene u ekonomsku do te mjere da bi onda i ekonomska kriza mogla ugroziti ljudske živote, ili drugim riječima, je li baš karantena morala biti takova da je to, dovedemo pitanje, samo gospodarstvo? To je pitanje za sve države koje su pribjegle karanteni, a pribjegle su više manje sve. Neke odmah, neke kasnije, ali to kašnjenje ih je koštalo, barem u ovoj prvoj fazi. Naravno da je ovo jedan udarac za gospodarstvo, i međutim, mi smo prije svega vlada sa svojim odlukama, sa tih dva vala ekonomskih mjera je osigurala s jedne strane likvidnost, s druge strane investirala velika sredstva kako bi se sačuvala radna mjesta, kako bi u trenutku kad mjere budu počele popuštati, a one su upravo sada počinju popuštati, se moglo aktivirati što više gospodarstva. E sada, Hrvatska nije otok. Dakle, mi iz ove situacije ćemo vjerojatno izlaziti zajedno sa drugim, prije svega članicama Europske unije. Svi su doživjeli veći ili manji udar, ali u svakom slučaju značajan ekonomski udarac. Međutim, ovo je za nas i za druge možda i prilika kad govorimo o gospodarstvu, kako se u ovom razdoblju možda i restrukturirati, kad govorimo o nekim segmentima gospodarstva, recimo proizvodnji hrane, koja kad vidimo, kad dođe ovakva jedna kriza, koliko nam je bitno imati hranu, imati medicinsku opremu, ali mislim da je to su lekcije koje će i cijela Europa sigurno naučiti, izvući zaključke iz ove krize. Vi znate da je
svemu ovome prethodilo velika seoba industrije iz europskih zemalja u druge dijelove svijeta. Tako da imate činjenicu da možda najrazvijeniji dio čovječanstva skupa sa Amerikom dođe u situaciju da nema dovoljno kvalitetnih zaštitnih maski za liječničko i zdravstveno osoblje. Te zaštitne maske, kad spominjete recimo hranu, ne bojite li se ovog trećeg stupnja da se zdravstvena kriza prelije u ekonomsku, a ona u socijalnu? Da to završi u nekom buntu, protestu, u potrazi za kilom brašna? Ne. Mislim da to nije opcija. Hrane ima, hrane će biti. Mi cijelo ovo vrijeme razmišljamo i promišljamo, naravno, s jedne strane kroz epidemiološke mjere, kroz zdravstvene mjere, kroz sigurnosne mjere i o budućnosti gospodarstva, jačanju gospodarstva. Dakle, ovo nije situacija koja će trajati vječno. I sigurno, barem ja, iako moram priznati da u tom području nisam ekspert, ali... Dobro, po predsjednosti vlade pa da, čujete te diskusije. Sigurno je da će biti ekonomskih problema, međutim, mi ove probleme i hoćemo i možemo rješavati na način da stvorimo jednu dugoročniju sliku razvoja Hrvatske. Mislim da ova vlada ima potencijala i kapaciteta za to i mislim da ćemo sigurno na tom tragu i donositi odluke. Pad ovaj BDP-a od 9,4%, to je poslije rata najveći mirnodopski pad. Pa čemu onda još i zabrana rada, bez obzira što je to sad nedjelja, čemu bilo kako je zabrana rada? Pa ako govorite o ovoj zabrani... Zabrani rada nedjeljom, ne. Dakle, ali sada ste zabranili četvrtak u zemlji u kojoj pada, u kojoj je 9,4, to je optimistična prognoza. Ne? Pa to je već više puta objašnjeno. Dakle, mi smo krenuli u popuštanje mjera, iako ne možemo se tu uhvatiti za nikakav presedan, za ničije ranije iskustvo. A ono što znamo, znamo da je mobilnost stanovništva nešto što najviše pridonosi brzini širenja virusa i u trenutku kad se promišljalo o tome i odlučivalo o tome da se otvore trgovine koje nisu bile otvorene, da se vrati radno vrijeme koje je bilo prije proglašenja epidemije, tada se tražio i nekakav balans s obzirom da vi preko noći dobivate puno više ljudi u trgovinama, na ulicama i stvorio se, odnosno došlo je do tog prijedloga da se napravi jedan balans, jedan dan u kojem bi se ipak Hrvatska malo umirila i nekako je logičan izbor bio na nedjelji. Vaši kritičari, mislim kritičari vlade, govore da ovom nacionalnom programu reformi zapravo nema. Da čak i ono što je bilo prošle godine izostalo, vlada tvrdi suprotno. O kojim reformama je ukratko onda riječ na koje se vi oslanjate? Pa, mislim, reforme koje ćemo sigurno poduzimati u sljedećem razdoblju i cijeli niz reformi na kojima ova vlada radila, ali kao što znate, nerijetko i spriječena upravo sa velikim problemima od samog početka kad su krenuli problemi sa Agrokorom i sa prijetnjom zapravo urušavanja jednog većeg dijela hrvatskog gospodarstva. Mi idemo u reforme na način da naša država mora postati efikasnija i kad govorimo o javnoj upravi, o digitalizaciji. To se pokazalo i u ovoj krizi da za
za tim postoje potencijali i naravno ja bih govorio o tome da se jednostavno otvori prostor za razvoj onih grana gospodarstva koje nam možda do jučer nisu bile toliko prisutne, ali upravo u ovoj krizi vidimo da bez njih teško da možemo ići naprijed. Tu naravno ne mislim samo na poljoprivredu, iako je ona veoma važan dio u svemu tome, ali i za jačanje obrta, industrije. Sve su to važne sastavnice nacionalne ekonomije i nacionalne samodostatnosti u onoj mjeri u kojoj će ona uvijek morati biti, govorim o toj vrsti ekonomije, na dispoziciji vlastitim građanima. Počeli smo sa turizmom, pa možda da kažemo iz vašeg rakursa riječ dvije više o tome. Kako zapravo pomoći turizmu, izvoz ćemo sad pustiti po strani kao dakle naš drugi veliki oslonac, ali evo, turistička sezona, ako je i kako bude, a čujemo da bi trebalo biti nešto od toga tu pred vratima, šta se može učiniti od ovih mjera koje vi donosite da se nekako motivira i ljudi da dođu u Hrvatsku i da se sve to olakša? Pa dobro ste rekli. Važan je motiv ljudi da dođu u Hrvatsku. Da. Ja mislim da on postoji, jer trendovi danas i u Europi, pa i u ovim našim emitivnim tržištima su takvi da epidemiološka situacija je bolja nego što je bila prije par tjedana. Mi smo već u kontaktu, znate da je predsjednik i češke vlade i naš premijer su bili u kontaktu, ministar Cappelli također sa svojim slovenskim i ne samo sa slovenskim kolegom. Dakle, ti kontakti se održavaju i ja sam prilično uvjeren, ukoliko bude ovakva situacija, da će i Slovenci, i Mađari, i Slovaci, Česi, Austrijanci, kad govorimo o ovim našim srednjeeuropskim susjedima, oni imaju također vrlo dobru epidemiološku situaciju. Pogotovo sličnu, da. Da, pogotovo Slovačka. Slovaci, da, to sam htio reći. Dakle, ja mislim da će tu postojati interes. S druge strane, kod nas postoji interes, naravno, da turizam ostvari određen promet ove godine. I mi ćemo sigurno sjesti i na razini resora, ali i na razini epidemioloških službi koje bi trebale razraditi određene protokole pod kojima ti ljudi, naši gosti, mogu doći, a mi ih primiti na način da to ne proizvede štetu u smislu širenja infekcije ili za naše ljude u Hrvatskoj ili za njih koji dolaze. Mislim da je to moguće. Kako će izgledati, najkraće kazano, obzirom na razne vaše mjere, ukaze i ostalo, život do 1. lipnja? Pa do 1. lipnja ćemo mi pratiti ova popuštanja o kojima svaki dan govorimo. Vidite da mi slijedimo onaj zaključak vlade o tri faze popuštanja. Međutim, uvijek i nešto novo dodamo, jer ne želimo gubiti vrijeme ukoliko postoji mogućnost da se i nešto novo i nešto što nije bilo izvorno planirano aktivira. Dakle, nadam se sve i većem popuštanju, ali istovremeno vrlo pomnom praćenju hoće li nam se bilo što od toga reflektirati na ukupnu situaciju vezano za virus. Recite mi da malo i promijenimo tematiku, a opet to je sad jedna cijela pučka sfera razmišljanja o toj temi.
Ima li 5G u Hrvatskoj? Ma ne. I kako je veze? Dajte, molim vas, ako ima osoba koja može umiriti, evo vidim vašu reakciju, ljudi, onda ste... Ja sam se mora početi grohoto smijati, jer vidim kako vaš izraz lica. I onda mi ozbiljno odgovorite kom se dinamikom misli 5G uvoditi. Pa on ide svojom dinamikom. Naravno, to je jedno tehnološko dostignuće, puno veće brzine mreža nego što je 4G. To nosi brojne pogodnosti i za gospodarstvo i za zdravstvo, ako hoćete. Međutim, te teorije zavjere da je 5G odgovoran za virus, to je na tragu ovih vakcinalnih ravnozemljaša. Da, mislim da... Koji dobro imaju neki argument. Koji? Šalim se. Moram vas malo. Da. Mi ma nas ne, relaksirate, pa ne, moram mi, ja vas. Mi smo uvijek za razgovor ukoliko je on suvisao. Aha, i znači i o tome bismo mogli... O tome teško. O tome teško, pa... vidite da ima već teorija da... Recite ljudima da, da, pardon, da. Ove države gdje spada i Hrvatska, koje su već tamo od 48. njihova stanovništva se cijepila protiv tuberkuloze, da je to možda još jedan od razloga zašto u ovoj situaciji prolaze bolje. Ja sad ne mogu to tvrditi, nije mi struka, ali sam to pročitao na puno mjesta i od dosta relevantnih autora. A to samo govori o štetnosti cijepljenja. Da, to čak je i solidan argument zapravo. Ja to vidim ovoga, iako nemam pojma o tome, mogu slušati jedino Igora Rudana kad ga nazovem. Kažite mi nešto drugo. Osim korone, nas je zadesila i ova naša lokalna nesreća, potres. S jedne strane ostanite u kućama, s druge strane maknite se van od kuća. Recite mi koliko će vlada i kako, i vi jel to već sad radite, uspjeti skupiti sredstava za obnovu Zagreba? Pa sigurno je da je to jedna tragedija na tragediji. Nismo... ja taj dan nisam mogao vjerovati da nam se i to događa, jer taman nam je počeo rast ovaj broj oboljelih od korone. Onda vam dođe potres, onda vam dođe, padne vam snijeg i sve to u proljeće. Međutim, mislim da smo i kao društvo i kao sustav i naravno u partnerstvu s građanima reagirali vrlo brzo, vrlo promptno. Izbjegli smo scenarije koji danas kad malo gledate iz ove distance jednostavno vam nije jasno da na ulicama curica je nažalost poginula u svom stanu, ali da nitko nije na ulicama Zagreba izgubio život. Dobro, to je bila nedjelja, rano ujutro. Crkve su već bile zatvorene i to je možda još jedna sretna okolnost, ali evo, u tom trenutku bila. Naravno da o tome razmišljamo i naravno da je ovo sad dodatni izazov za vladu, za grad, jer to su zgrade koje puno njih ima svoju i umjetničku i kulturnu i povijesnu vrijednost, što naravno sve skupa usložnjava taj proces obnove. I sigurno je da ćemo se, naravno i već i jesmo, obratili i Europskoj uniji. To ćemo činiti i dalje, jer jednostavno pred nama je uz sve ovo i obnova našeg glavnog grada i tu sigurno nećemo zakazati, ali to je posao koji će potrajati. Kad smo već kod Europe, a vi ste radili u diplomaciji, da. Rastače li korona, ovaj COVID, europsko jedinstvo?
jedinstvo Europske unije? Ja bih to rekao ovako, loše je krenulo na početku krize, jer su zemlje reagirale, ja bih kazao, instinktivno, zatvorile se, što s jedne strane je i logično kad govorimo o širenju virusa, da ćete pojačati graničnu kontrolu, pa i unutar šengenske zone. Bilo je tu i sebičnosti. Međutim, ja mislim da, s obzirom da svi mi kao predstavnici zemlje predsjedatelja Vijećem Europske unije, dakle od razine šefova država i vlada do naših resora, iz sastanka u sastanak se mogu slobodno reći da postaje više manje svima jasno, čak i onim najvećim skepticima, da je ovo takav izazov da mu moramo pristupiti zajednički, da tu mora doći do izražaja europska solidarnost. Europska unija je jedno od njezinih najvećih postignuća, jedinstveno tržište, koje je zapravo diglo ekonomski Europsku uniju, učinilo je možda i najprosperitetnijim dijelom ili regijom u svijetu kad govorimo o gospodarstvu, i ukoliko želimo vratiti se, doduše nije nas sad nitko ugrozio jer su svi, kad govorimo o nekoj rang listi, ali svi smo u problemu, bilo da se radi o Kini, o Australiji, o Kanadi, Americi, mislim da je svima u Europi jasno da moramo ići na neki način harmonizirano i koordinirano. Kako ćete primjerice vratiti turizam u Europu ako ne surađujemo i kad je u pitanju režim na granicama i kad su u pitanju neki protokoli kojih će se svi morati pridržavati. Tako da ja mislim, ne da mislim, prilično sam siguran da će Europa, što je i pokazala njezina povijest, iz ove krize izvući određene lekcije i u nekom segmentu izaći, siguran sam, jača nego što je bila. Jer vi kad pogledate ove sigurnosne izazove, to mi je bliže područje nego ekonomija, danas praktički nemate sigurnosnog izazova kojim se možete nositi unutar nacionalnih granica. Bilo da se radi o požarima, o terorizmu, o koronavirusu, sve su to prekogranični izazovi i mi smo utoliko jači, utoliko ćemo biti sposobni se sa tim izazovima nositi ukoliko surađujemo. I mislim da je Europa dovoljno zrela i da ima dovoljno mudrosti i pameti da će zadržati tu viziju Europskog jedinstva i više Europe, jer bez više Europe svi smo na gubitku. A rastače li se zapravo kroz ovu situaciju i populističke tendence ono što drži tu Europu? To su liberalna demokracija, socijalna demokracija, ta dva stupa. Jedan je socijalni, drugi je liberalni. Pa mislim da je upravo solidarnost koja se danas pokazuje na nacionalnoj razini, sve više na europskoj, jedan segment koji sigurno govori o humanom karakteru društava koji čine Europsku uniju. Što se tiče demokracije, pa evo vidite samo na našem primjeru, dakle nakon onih prvih razdoblja gdje smo morali nastupiti malo autoritarnije u smislu objašnjavanja što se događa. Zapravo mi od već nekoliko tjedana govorimo samo o preporukama, jer se oslanjamo na to da će naši građani, da su usvojili ono što je osnovno vezano za ovu krizu. Mi apeliramo, pratimo što se događa i kao što sam već više puta kazao, uključujući
i večeras ovo je, ovi rezultati su rezultati hrvatskih građana, a to znači i uspjeh hrvatske demokracije. Recite mi, možemo li saznati dan izbora? Pa sigurno, kad bude poznat, saznaćete. Ništa, hvala vam lijepo. Niste mi odgovorili baš najtočnije. Ali najtočnije što vam mogu odgovoriti. Dobro, dakle, najpribližnije. Što znam. Najpribližnije. Ministre i potpredsjedniče, hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Hvala na svim mojim informacijama. Ja se nadam da će ovo se skupa minuti barem, da će se smanjiti nekako s ljeta i da ćemo jesen dočekati bez drugog vala. Svi se nadamo i djelujemo u tom smjeru. Hvala lijepo na razgovoru. Hvala vama. Dragi gledatelji, hvala lijepo što ste bili sa nama. Hvala lijepo što ste bili još jednom u Jedan na Jedan. Gledajte nas naravno i danas 7 dana. A do tada lijep pozdrav i doviđenja.